U prostoriji od 22 kvadrata smješteni su dnevni boravak i kutak za spavanje koji je zavjesom odvojen od dnevnog dijela. Vlasnici su zaželjeli promjenu bez izmjena u tlocrtu. Budžet je nešto manji pa ćemo morati biti kreativni. Poigrat ćemo se zidovima i iskoristiti što više postojećih elemenata u prostoru. Nakon nekoliko prijedloga i usuglašavanja s vlasnicima, došli smo do željenog rješenja. Paleta boje koju ćemo koristiti je sivo-zelena, staru TV jedinicu i dotrajali stolić zamijenit ćemo novim, a sve ostalo ćemo obnoviti. TV jedinicu koju smo osmislili izradit ćemo u kombinaciji verala i 5 mata. Toplinu ćemo dobiti korištenjem Bartolino hrasta koji je svijetao i malo vuče na sivo. Za staru kutnu garnituru sam odabrala novu tkaninu, a za zidove, radijatore i vrata glavni saveznik bit će nam boja. Prostor je ispražnjen, a sofa je odvezana na tapeciranje, pa krećemo s obnovom zidova. Dobro jutro, spremni za posao? Jesam. Donijela sam vam sve nacrte, dakle imate ovdje boje, imamo zelenu, sivu i sve ostalo ide u bijelo. Dakle, ovaj tu vam je označeno vam je gdje vam ide zelena, to ide na ovaj zid. Okay. Dio ovog zida se boji u sivo, ostalo Dobro. Je sve bijelo, kao što sam malo prije rekla. Onda imamo znači bijelu luksal gdje bojimo radijator Dobro. I vrata se boje, znači sve bojamo. Okay, super. Evo ovdje vam je sve kotirano i prije toga samo treba postaviti štukature. Može. I u principu zovite ako šta zapne, Evo. Može. Dok se prostorija obnavlja bojom, u Elgradu se izrezuje namještaj prema našim nacrtima. Bijeli mat, ili kako ga mi zovemo pet mat, odabran je za donji dio TV jedinice kao posljednji trend u pločastim materijalima za izradu namještaja. To smo već nekoliko puta najavljivali i sad se stvarno potvrdilo da je to trend koji ne da samo dolazi, nego je potpuno zavladao. Pet mat ima nekoliko bitnih prednosti. I tu koristimo MDF kao noseću ploču, kao jedan visoko kvalitetan materijal. Materijal je otporan na grebanje, na prljavštinu. Otporan je na otiske ili kako to kažemo packe, tako da nakon upotrebe neće ružno izgledati. Ono što je opet prednost tih mat boja, one se jako lijepo kombiniraju sa modernim novim drvnim dekorima, pogotovo sa drvnim dekorima koji su jaki, naglašeni, imaju jaku naglašenu strukturu. Tjedan nakon početka radova pogledajmo u kakvom je stanju naša soba. Postavljena je ukrasna zidna štukatura, a vrata, radijatori i zidovi su obnovljeni bojom. Nedostaju nam još nove utičnice i podne lajsne i građevinski radovi su iza nas. Zadovoljna sam kako je ispalo, no to još nije ni blizu to. Prije nego li krenemo s montažom namještaja, promijenit ćemo utičnice i prekidače. Budući da tu nije bila predviđena soba i ne znamo koliko će tu ostati, umjesto štemanja i provlačenja struje, vrlo jednostavno postavit ćemo Schneider Electric Wireless prekidač. Sofa je tapecirana sivom tkaninom, iznimno otpornom na prljanje. Krećemo s montažom TV jedinice koja je okosnica prostora i kroz materijale i boje spaja sve elemente dnevnog boravka. Zavjesu koja služi kao pregrada između dnevnog i spavaćeg prostora vraćamo na staro mjesto. Postavljamo posljednje elemente, svijetli tepih i sivi stolić s drvenim nogama. Razigrana pregradna zavjesa zamijenjena je sivom kako bi odgovarala novim bojama prostora. Okvir od štukature ispunit ćemo dječjim crtežima, a na polici ćemo smjestiti stvari koje su i do sada krasile dnevni boravak. Višenamjenska TV jedinica i stolić jedini su novi komadi namještaja u prostoru, izrađeni od iverala u kombinaciji sive, bijele i dekora drveta. Osiguravaju skriveni prostor za spremanje stvari i dovoljan broj otvorenih polica za sve drage uspomene.